Pažnja, pažnja! Evo radosne vijesti. Snima se film za djecu Gen 4. Predstavljamo vam riječ za život. Jednu riječ koja grli cijeli svijet. Nakon Isusova uskrsnuća u mnogim mjestima su nastajale kršćanske zajednice. Apostoli su odlazili k njima i svima su pomagali živjeti prema Isusovom nauku. Pavao je to činio pišući pisma kršćanima u Korintu u Grčkoj. On im preporuča da se puno ljubavi brinu o siromašnima i potrebitima i da im pomažu s onim što uštede ili zakupe. Isto tako molio ih je da s radošću prihvate Isusove prijatelje koji navješćuju njegove riječi. Zatim ih je podsjećao kako uvijek trebaju svaku stvar činiti spremno i s ljubavlju. Pavao je u svojim pismima pozdravljao kršćane u Korintu ovim riječima: sve što činite, neka bude u ljubavi. Janez živi u malom selu u Sloveniji. Jednog zimskog nedeljnog jutra otac mu kaže: hladno je, ali bit će lijep dan. Hoćeš li poći sa mnom u šumu? Rano je. Janez je još pospan i želio bi ostati na toplom u kući, ali pomisli, možda je njegov tata treba pomoć. Brzo se obukao i pošao s njim. Tata mu kaže: moram ići staviti sjeno za srdače u različita hranilišta. Kad su došli do prvog hranilišta, Janez je pažljivo i sa puno ljubavi držao širom otvorenu vreću sa sjenom. Dok su išli prema idućem hranilištu, susreli su Martina, još jednog Janezovog prijatelja Gen 4. Mogu li vam pomoći? Upita Martin. Zajedno je još ljepše. Posao su brzo završili, a na povratku su uživali u grudanju. Činimo sve s ljubavlju, da, jer ljubav nam pomaže prepoznati Isusove prijatelje.